imali smo ovih dana gore na Bledinju požar. Ako sam dobro shvatio, možda je više to HNŽ bilo, ono tamo gdje je gorma čvrstica, ono HNŽ, nisam 100% siguran, vjerojatno je dio bio i naš, naše županije, onda se sastavim tri županije, ako sam dobro shvatio. I uvijek pričamo da je naš fenomenalni premijer, federalni Novalić, tako negdje smo vidio sam na portalu 2013. kao evo za dva mjeseca ćemo nabaviti kanadere, nabavit ćemo helikoptere, evo sad je 2022. Pa onako, ja sam nešto i na Facebooku, nešto sam pisao svojom pameću, koliko se razumije, nisam nikada stručnjak za to. Imamo mi tu našeg Dragu Martinovića, imamo napisani tamo papira, idu se kako treba, onda je od prasi da zna koliko to baš. Vidim da se i premijer naš pojavio i ovi HNŽ-a da već u Herce. I da stvarno, evo HDZ BiH nismo mi, ali vi ste gore u vlasti federalnome, imali način da ta federacija sad se proračun dobro puni, ili moja recimo ideja i naše tri dole južne hrvatske županije je da se to nešto vidi. Može li se tu, pitam premijera, možda je ne znam koji je još ovdje za vatrogastvo i civilnu zaštitu zadužen, koji je ministar, onaj ministar MUP-a. Može li se tu, evo moja pamet, nisam nikoga stručnjak helikopter neki nabaviti, ove tri županije, ako već neće federalna vlada, moramo biti svjesni da će svake godine, što idemo dalje, da će sve više požara biti, klima se mijenja. Znači moramo biti, vidite, jučer prekoče poginu u vatrogasnicu Dubrovniku. A gdje je Hrvatska od nas? Amerika, što se tiče vatrogasnicu. Eto, izvali smo ju pomoć tu. Ajmo mi nešto napraviti. Gore se svađaju, obećavaju, sad ovo je predzbona već priča, vjerovatno. Ali ajmo nešto ljudi napraviti bez toga, bit će sve gore i gore. Šuma ta koja je gore, zgorova, nisam stručnjak. Prijedi milijone i milijone. Za taj jedan helikopter koliko dođe, ili dva, ili taj kanader, koliko dođe, da se to stvarno ne mora skupiti. Da tu prevaziđemo i nacionalne, i stranačke, pa zašto ne čak i na državnu, na SNSD neće. Zašto na državnu neke specijalne snage, vatrogasna specijalna postrojba koja je bila, komore vojska, koja nam je skoro nepotrebna po meni, potrebnija bi nam bila na specijalna postrojba vatrogasaca koja mora uskočiti bilo gdje, sa dobrim vozilima, oni i ovako taj helikopter, toliko samo moja primjedba, nisam mišljao da ovdje sam pametnije, evo volim možda premijer da nešto kaže bez toga, hvala. Ja znam da prije par godina da je susjedna županija Hercegovačko-neretvanska donijela neku, pokrenula inicijativu, donijela neku takvu odluku, da bi trebalo nabaviti helikopter koji bi intervenirao u slučaju požara, ne znam da ovdje se došlo, ali evo ovi nas požari podsjećaju i ja ću se malo raspitati kod kolega, je li se od toga odustalo i trebamo li ići u zajedničku takvu opciju. Inače, sudjelovali su, vi to znate, u ovim požarima i letjelice, helikopteri oružanih snaga i unutarnjih poslova Republike Srpske i Republike Hrvatske. Evo danas koristim priliku za hvala svima koji su sudjelovali. Ovaj požar, što je bio na Bledinju, ono je samo na prostor naše županije, odnosno prostor općine Posušje. Zato je općina Posušje proglasila stanje nesreće i uspostavila stožer koji je stalno bio prisutan i koordinirao te akcije, odnosno djelatnosti svi u koji su sudjelovali na lokalizaciji i gašenju požara. Dakle, svima zahvaljujem. Spomenuo je neko ovdje, ovaj slučaj negdje kod Dubrovnika, je li tako, smrt vatrogasca. I evo, ja bih sad se smio opratiti, da niko ne zna koliko je izgorilo šume u tom požaru kod Dubrovnika, jer svi pričaju samo o tome da je čovjek izgubio život. Zato mi možemo biti sretni i kazati, ovaj požar je vrlo uspješno kontroliran i ugašen, i potpuno je irelevantno koliko je izgorilo šume, u odnosu na to da niko nije stradao. A to, svi koji znaju taj teren, znaju da je to vrlo opasan teren. I da je trebalo voditi računa o tome da ljudi koji nisu prošli određenu obuku ne smiju dolaziti blizu pozorišta, jer ničiji se život ne smije izlagati opasnosti bez obzira što će izgoriti hektar više ili manje šume. I treba kazati da su, često se kaže da je kiša ugasla požar. Požar je ugašen dan prije kiše. Kiša je samo na potencijalna žarišta još definitivno ugasla i hvala Bogu da je tako bilo.
ali pomoć profesionalaca vatrogasne zajednice iz Republike Hrvatske i jednog helikoptera zajedno sa ovim domaćim helikopterima bili su presudni da se taj požar ugasi. Evo, hvala Bogu, mi inače vrlo dobro surađujemo sa svim službama za zaštitu spašavanja, sa službama, kako se zove, gorske službe spašavanja, naša civilna zaštita, Crveni križ i tako dalje. I u mandatu ove vlade oni su dobili materijalne i svake druge pomoći, sigurno više nego li od početka kad postoji županija. I hvala Bogu da je tako i ovaj nastojat ćemo ih opremati jer vidimo bilo da je u pitanju spašavanja ljudi ili imovine, da je njihova uloga vrlo velika i zato je treba naglasiti. Kažem još jedan put, svima čestitati.